od, ja bih rekao, možda i najvažnijih pitanja, poglavito kad gledamo dosadašnju komunikaciju i sa hrvatskim građanima, ali kada gledamo iskustva drugih zemalja. Jednostavno, kada uzimate u obzir onaj dio koji se tiče pozitivnih i negativnih stvari uvođenja eura, da se fokusiramo na taj potencijalno negativni dio, upravo strah od dodatnog pritiska na porast cijena, za okruživanje na više i efekt na inflaciju je uvijek onaj koji je naglašavan kao možda i najvažniji, najveći, ne samo u Hrvatskoj, kažem, i u nekim drugim zemljama. Mi smo to govorili još od onoga prvog dokumenta koji smo donijeli, strategija uvođenja eura. Radili smo nekakve analize na primjerima drugih zemalja. Pokazalo se ovih 7 zemalja koje su uvele euro, krenući od Slovenije, preko baltičkih zemalja, zemalja srednje i istočne Europe, odnosno Cipra i Malte, da je taj efekt bio jednokratan u jednoj prvoj godini na prosječnoj razini negdje oko 0,2% boda. U međuvremenu, protekli nekoliko mjeseci, svi smo naravno suočeni sa ubrzavanjem inflacije. Kroz, mislim, sat vremena Državni zavod za statistiku će objaviti podatak za prosinac, to smo komunicirali proteklih dana. Naša su očekivanja da će doći do nastavka ubrzanja inflacije kao i u prvim mjesecima ove godine, a onda isto tako i određenog početka efekta, kako to vole nazvati međunarodni čelnici u smislu financijskih institucija i ispuhivanja. Međutim, kako god bilo, to su fakti, to su činjenice s kojima trenutno raspolažemo. I u svakom slučaju, i ovaj sam proces uvođenja eura, pod tom prizmom treba ga gledati naravno još detaljnije, još pozornije, zato između ostalog, evo vidjeli ste i sami koliki naglasak smo stavili upravo u ovom razdoblju koje je ispred nas, da aktiviramo što je moguće više mehanizama koji su u našim rukama, da jednostavno spriječimo i preveniramo bilo kakav još dodatni, ono što ga nazivamo, neopravdani porast cijena iznad ovoga s kojim smo i ovako i onako suočeni. I u ovim aktualnim